Dakle, mislim da smo o tome raspravljali i posljednji put na tiskovnoj konferenciji. Dakle, prije svega, izmjene kaznenog zakona idu u smjeru zaštite ustavnih prava svih građana Republike Hrvatske, zaštite prava na pravično suđenje, zaštite presumpcije nevinosti, zaštite probitaka kaznenog postupka, zaštite žrtve kaznenog postupka. Mi smo, za razliku od drugih država Europske unije i Vijeća Europe koje imaju takav zakon na snazi, napravili dodatne iskorake kroz članke i odnosno kroz stavak 2 i 3. Stavak 2 koji vrlo jasno i eksplicitno govori da novinari niti mogu biti ni pomagači, ni poticatelji, ni izvršitelji kaznenog djela. I stavak 3 koji govori da nema protupravnosti, odnosno nema kaznenog djela ukoliko je u interesu žrtve kaznenog djela, u interesu obrane ili u javnom interesu. Na tragu ovoga što ste vi pitali, dakle, mi već i u drugim zakonima imamo te odredbe, konkretno kroz izmjene zakona o kaznenom postupku, članak 262, koji govori o privremenom oduzimanju predmeta i da su novinari izuzeti iz toga, i imamo zakon o medijima, dakle članak 30, koji govori da su novinari zaštićeni vezano za odavanje svojih izbora. Prema tome, puno manje od 15 mjeseci će biti dovoljno da se sve usuglasi, jer već sada sa ovim izmjenama koje smo danas izglasali smo upravo otišli u tome smjeru i napravili taj iskorak da usuglasimo sa ovim što ste vi rekli na nivou Europske unije, i prema tome upravo iz ovih izmjena će to biti lakše. Drago je da ste spomenuli članak 262, zato što drugi podstavak tog članka govori da postoje iznimke u kojima novinari mogu biti ispitani, pretreseni, privremeno biti oduzeta elektronika. Jedan od njih iznimka je kršenje članka 307a koji govori o odavanju informacije iz tajne istrage. Dakle, po onome kako sada stvari stoje, mi svejedno možemo biti pretresani, ispitani i privremeno nam se može oduzeti elektronika, što je u potpunoj suprotnosti sa člankom 4.f. Dakle, to će se onda morati mijenjati. Dakle, članak 307, stavak 2, govori da novinari ne mogu nikako biti sankcionirani, niti kažnjeni, niti mogu biti poticatelji, pomagači i sve. Prema tome, stavak 2 vrlo jasno govori, u konačnici čuli ste i struku, odnosno pravne stručnjake koji su govorili po ovom pitanju i ovoj temi, i mislim da apsolutno nema mogućnosti da se na temelju ovih izmjena i ovih stavaka dovedu u takvu situaciju. Novinari su svakako zaštićeni nizom zakona, a ono što je bitno, ukoliko bude bilo potrebe i sa dodatnim, dakle, zakonom o medijima koji nas čeka u sljedećem mandatu, ćemo još dodatno osnažiti ne samo slobodu, transparentnost i način rada, nego poboljšati svima novinarima i uvjete rada, jer smo svjesni da uvjeti rada novinara nisu na najboljoj razini, i to je sljedeći korak koji kao država moramo napraviti da bi novinarska profesija, osim slobode izvještavanja, osim slobode za sve ono što rade, imala i dostojne uvjete rada. Možemo da samo direktan odgovor. Ako je jedan članak zakona o kaznenom postupku govori o tome da se novinarima svejedno može privremeno oduzeti njihove bilješke vezane za rad u slučaju kršenja zakona o tajnosti postupka, odnosno prenošenja informacija iz postupka koji su tajni sa Lex AP-om svih postupka, a taj je u kontakt sa EMP-om, hoće li se taj zakon mijenjati? Ukoliko, dakle, postoji kolizija određenih članaka, određenih zakona, uvijek se idu izmjene i dopune zakona po onome što mi sada imamo vezano za ove donesene izmjene kaznenog zakona i vrlo eksplicitne članak 307a, stavak 2 i 3, uvjeren sam da je zaštita novinara na najvišoj razini, i prema tome, ako se bude nešto i trebalo mijenjati, a da ide in favorem novinara ili u interesu novinara, to će biti najmanji problem. Hvala.